Dobar dan, kako ste kaj? Moje ime je Vladimir i ovim putem vas pozivam da dođete na prvi međunarodni prosvjed koji će se održati 15. veljače s početkom u 11 sati na Trgu bana Josipa Jelačića. Prvi međunarodni prosvjed za zabranu kućnog ljubimstva. Sad malo prije ste vidjeli par uvodnih videa koje sam stavio. Moje mačke su u pitanju, kako žive ukratko, da ima izlazak van, žive u kući sa mnom, tako dalje, tako bliže. Pa htio bih se samo osvrnuti zašto uopće podržavam ovaj prosvjed. Vratio bih se jedno 6 godina unazad kad sam upoznao Srećka, možda se vidi tu na kameri iza veći dečko. Živi u Dubrovniku, bio je mali, ima možda par tjedana. Ja sam radio u jednom restoranu i tamo je on došao, malo smo se sprijateljili, kad jedan dan dolazim ja na posao, a on izgrižen, skoro od glave do pete, izgleda ga je druga mačka jako izgrizla. I naravno šta ću, ajmo ga malo izliječiti, izrefati da dođe sebi, da bude dobro. I ja sam to uspio napraviti, dosta dobro, čega nisam vodio odmah ni kod veterinara, te kasnije smo ga vodili kod veterinara. I došao za Zagreb. E sad još nije se počeo tjerati, živjeli smo u stanu u neboderu i bilo nam je ok, samo što Srećko nakon nekog vremena htio van, znači počeo je zapišavati okolo, mjauko je, urliko, baš je bio nesnosan. Šta sam napravio? Napravio sam najbolje moguće rješenje za sebe. Znači kastrirao sam ga i prilagodio sebi da bude sa mnom zatočen u 4 zida u ogromnom neboderu. Sad kad gledam malo pobliže na to što se događalo, iskreno žao mi zbog toga. Žao mi što nisam ga, nahranio, izliječio, šta god, i pustio ga dalje da živi svoj mačji život kako god zna i umije. Često se mi ljudi miješamo općenito u život životinja, gdje bi se sama priroda trebala pobrinuti za to. Da, naravno da u svakom od nas ima empatije prema životinjama, prema životu općenito, ali od te empatije i od tog napravit ćemo bolje, zapravo napravimo gore. Znači, ja vidim po njima da to nisu iste mačke koje su bile prije nego što sam ih kastrirao. Znači, puno su mirnije, puno su neaktivnije, samo spavaju. Uzao sam im sve. Znači, doslovce samo jedu, kseru, pišaju i imaju izlazak van. Hvala Bogu, sad sam u kući pa imaju izlazak van. I to je sve što one imaju, znači potpunosti njihov život nije ispoljen onako kako bi trebao biti ispoljen život jedne životinje, znači jedne mačke. Ja govorim iz svog primjera zato što imam mačke, ali ista je situacija i sa psima, i s kanarincima, papagajima, čemu god sve ne, što sve već ljudi ne drže u stanovima, neboderima i na koncu kućama, na lancevima i tako dalje, tako bliže. Mislim da jednostavno griješimo u tom kontekstu, jer da li ste se ikad zapitali kako bi se vi osjećali da vama dođe neko i da vas zarobi, kastrira i da vam spriječi totalnu slobodu, znači da možete izaći van samo kad oni to hoću ili ne možete uopće i da ne možete živjeti svoj seksualni nagon, znači svoj nagon za razmnožavanjem i sve ostalo. Sigurno vam ne bi bilo sve jedno. Pa tako ni životinjama nije sve jedno. Zašto smo si dali za pravo da možemo izigravati bogova, to jest boga prema životinjama? Mislim da griješimo u tom smislu i zato podržavamo ovaj prosvjed i još jednom pozivam vas da dana 15. veljače s početkom u 11 sati dođete i podržite prvi međunarodni prosvjed za zabranu kućnog ljubimstva.